Na vanrednoj sjednici predsjedništva Bosne i Hercegovine u vezi sa migrantskom krizom u Unsko-sanskom kantonu nije usvojena ni jedna odluka. Predlozi člana predsjedništva BiH Željka Komšića ticali su se tri zaključka: angažmana oružanih snaga u zaštiti granica, zatim održavanja vanredne sjednice Vijeća ministara te međunarodnog sporazuma za raspoređivanje Frontexa. Nije bilo konsenzusa. Predsjedavajući Dodik je predložio zaključak kojim je traženo od nadležnih entitetskih struktura da koordiniraju ove aktivnosti. Stavovi člana predsjedništva Šefika Džaferovića odnosili su se na to da se teret migrantske krize mora podijeliti na cijelu zemlju. U nastavku poslušajte izjave koje smo zabilježili. Smatram da oružane snage nemaju tu nadležnost. Ja sam prije godinu dana i nešto tražio upravo takvu mjeru. Oni su rekli da to je nemoguće, zato upravo što to nije nadležnost vojske Bosne i Hercegovine. Ja sam se pomirio s tim i sada je bilo logično da se naravno u okviru toga donese ta odluka. I s druge strane, ja ne mogu da prihvatim kao srpski član predsjedništva da se vojska raspoređuje na granicu prema Srbiji. Gospodin Komšić i ja smo glasali za takvu odluku. Gospodin Dodik nije glasao, nema konsenzusa, a oružane snage Bosne i Hercegovine se angažiraju prema zakonu o odbrani jedino konsenzusom. O ovoj temi govorit ćemo i u Dnevniku 2 Studio.